resorno ministarstvo. Kolegice Vidović Krišto, izvolite. Gospodine Bačiću, način na koji vaše ministarstvo upravlja državnom imovinom bi svaku državu odvelo u bankrot. Dakle, hrvatska javnost primjerice zna da je predsjednik Sabora Jandroković intervenirao kako jedna pizzerija u Zagrebu ne bi morala plaćati najamninu. Znači, predsjednik Sabora je nanosio štetu hrvatskim poreznim obveznicima. Osobni prijatelj vašega Plenkovića, Emil Tedeschi, plaća za 6 milijuna kvadrata lovišta i ostalih objekata na Hvaru 1.200 € mjesečno, a Hrvatske šume o svom trošku održavaju puteve. Znači, Hrvatske šume troše višestruko od onoga što uprihode od Tedeschija. A šteta koju je učinila Hrvatska pošta pri prodaji nekretnina i to poreznom dužniku u Zagrebu i u Sukošanu procjenjuje se na 16 milijuna eura. Jeste li vi svjesni koju štetu činite hrvatskim građanima? Izvolite odgovor. Zahvaljujem gospođo Vidović Krišto. Dakle, ne želim biti ničiji odvjetnik ovdje u Hrvatskom saboru, no spominje sada konkretno predsjednika Sabora. Ja mislim da je taj postupak oko sumnje na bilo kakvo njegovo postupanje otklonjen i nikakvih tu nije bilo intervencija prema niti ministarstvu, niti prema bilo kome da bi se bilo kome što napravilo. I to je jasno u samom postupku i utvrđeno, tako da ovaj vaš sadašnja objeda apsolutno ne stoji. Ja neću reći da se država ne može biti bolji gospodar svoje imovine, može i ja sam to uvodno izrazio svoje nezadovoljstvo i da bismo optimalizirali, da bismo ubrzali, da bismo učinili kvalitetnijim, boljim upravljanjem nekretninama, prepuštamo je dijelom i gradovima i županijama, ostavljamo kod sebe određeni portfelj kako bismo i ubrzali i učinili boljim. I ja sam uvjeren da će ovaj zakon u tom smislu i ispuniti svoju svrhu. Povreda Poslovnika, zastupnica Vidović Krišto, izvolite. 238. Dakle, gospodine Bačiću, vi ne odgovarate ni na slučaj Tedeschi, ni na slučaj Hrvatske pošte u kojoj je također upetljan predsjednik Sabora Jandroković. Pokušavate glumatati nekakvog malog Šeksa koji vam je kum. Dakle, gospodine Bačiću, vi mislite očito da zato što niste kažnjeni zbog crnih torbi s crnim novcima, da i dalje možete kršiti zakon. E vidite, gospodine Bačiću, vrijeme promjena i vrijeme polaganja računa dolazi i vi ćete isto morati odgovarati. Budite svjesni toga, kao i vi, gospodine Jandrokoviću. A vi ćete sad dobiti za to opomenu što kršite Poslovnik. A ovo sve što ste izgovorili... A vi ste upetljani u lopovluk. Sada dobivate drugu opomenu. Kolegice, već sam vam kazao, podnesite kaznene prijave, ja vas ne mogu nažalost tužiti za klevetu jer klevećete, ne mogu, znate, ovo što izgovorite u Saboru nije podložno. Tužite me, na vašem korumpiranom sudu me tužite. Dobit ćete i treću opomenu jer se derete iz klupe mimo pravila i protokola, tako da ne činite to, imate 2 opomene.